Dragi hrvatski proizvođači, veselim se što vam mogu predstaviti drugo izdanje priručnika Autohtoni proizvodi i oznake kvalitete Europske unije. Od ideje do realizacije. 5 smo godina prikupljali iskustva ljudi s terena, njihove probleme i priče o uspjehu. Evo, došlo je vrijeme da to objedinimo i sada nadopunimo drugim izdanjem priručnika. Prva dva poglavlja pojašnjavaju postupak zaštite od lokalne do europske faze, odnosno kako tradiciju i proizvod najbolje zaštititi certificiranom kvalitetnom proizvodnjom kroz udruživanje. Treće poglavlje podsjeća proizvođače i potrošače da je certifikat najbolje jamstvo kvalitete i najbolja obrana od zloupotreba na tržištu. Priručnik smatram visoko vrijednim štivom za sve one koji imaju interesa uključiti se u postupak zaštite oznake izvornosti ili zemljopisnog porijekla u Hrvatskoj. Jednako tako za sve one koji su prošli taj postupak i za sve one koje zanima što se događa sa oznakama nakon registracije, nakon zaštite i nakon što proizvođači ostvare sve željeni cilj. Četvrto poglavlje o certifikaciji proizvoda govori o proceduri koja obuhvaća organizacijski i financijski dio. U posljednjem su poglavlju predstavljene neke od uspješnih hrvatskih priča o zaštiti, iza kojih stoje stvarni ljudi koji su svojom upornošću i marljivošću motivirali svoje zajednice te ponudili Europi autentičan okus Hrvatske. Ono što očekujemo od ovih zaštita da one kao prepoznate oznake kvalitete Europske unije doprinesu da se ovi pršuti u dogledno vrijeme počnu bolje prodavati na tržištu Europske unije, jer kupci na tržištu Europske unije su itekako upoznati sa ovim oznakama. Priručnikom rješavamo niz zabluda oko zaštite proizvoda i sumiramo kvalitetna rješenja za proizvođače koji tek misle krenuti u proces zaštite. Priručnik preuzmite na web adresi ispod ovog videa i svima vam naravno želim puno uspjeha u zaštiti i prodaji vaših proizvoda u Hrvatskoj, Europskoj uniji i šire.